Bog prijatelji, ovdje je Chad Gonzalez. Dobrodošli na ovu sesiju Healing Talks. Jako sam uzbuđen što sam s vama i velika mi je čast što ste odvojili vrijeme da budete sa mnom. Večeras ćemo razgovarati o snazi naših riječi, ali prije nego što uđemo u tu temu, želim zahvaliti svim našim divnim partnerima. Vi ste nevjerojatni. Upravo smo imali prekrasno putovanje u Njemačku, svjedočili smo divnim stvarima i jako sam uzbuđen zbog svega što Bog tamo čini. Kasnije ćemo podijeliti još neke stvari o onome što radimo u Njemačkoj. Želim vam samo zahvaliti što ste dio onoga što Bog čini i hej, odakle god da nas gledate, molim vas, napišite svoje ime i lokaciju u chat. Voljeli bismo vidjeti odakle nas svi gledate. Pa hajde krenimo s našom večerašnjom porukom. Opet ćemo govoriti o snazi naših riječi. Vratimo se na sam početak i pogledajmo Postanak, prvo poglavlje. I opet sve ovo promatramo iz perspektive našeg jedinstva s Kristom, tko smo mi u njemu. Pitanje naših riječi i ispovjedanja, nešto što se puno poučavalo posljednjih nekoliko desetljeća, ali se nekako pretvorilo u neku vrstu djela. I posljednjih nekoliko dana osjećao sam poticaj da se nekako vratim i ponovno preispitam neke stvari, ponovno proučim neke stvari i pogledam ih iz svježe perspektive. Ali ovdje u prvom poglavlju Postanka nalazimo Boga kako stvara svemir, stvara svijet. I vidimo da način na koji Bog stvara nije nužno bio njegovim rukama, već njegovim riječima. Vidimo to u prvom poglavlju Postanka, a u 3. stihu piše Bog reče neka bude svjetlost i bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra. A zatim je rekao neka bude svod posred voda, neka svod dijeli vode od voda. I tako je Bog to učinio. A zatim riječima pojavljuje se suha zemlja i neka zemlja iznese travu, plodove i drveće. Sve je to bilo riječima, sve što je Bog stvorio, bilo je kroz riječi, sve dok nije došao do čovjeka. Ali ovo je događaj koji postavlja presedan za nas. Vidimo da je način na koji je Bog stvarao, način na koji je donosio duhovne stvari u prirodnu stvarnost bio kroz što? Kroz riječi. Ovo je nešto o čemu ne razmišljamo često. I o tome sam večeras želio malo više govoriti. To je veza, odnos između naših riječi i naše mašte ili, mogli bismo reći, naših riječi i naše duše. Govoriš ono što mi prvo pomislimo. I tako, kada Bog stvara, nije da o tome nije razmišljao. On je razmišljao o stvarima koje je želio stvoriti. I vidimo da su zapravo sve te stvari koje su stvorene vjerom. Vidimo u Hebrejima 11. poglavlje, ako želite, otvorite tamo. Hebrejima 11. poglavlje, 1. stih kaže vjera je tvrdo pouzdanje u ono čemu se nadamo i dokaz za one stvari koje ne vidimo. Zbog nje su starješine stekle dobar ugled. Po vjeri pogledajte 3. stih. Vjerom razumijemo da je svijet uređen Božjom riječju, tako da ono što se vidi nije nastalo od onoga što je vidljivo. Dakle, vjerom je Bog stvorio sve što vidimo. Koliko smo puta izrekli ovu izjavu? Što god ima tvoju maštu, ima i tvoju vjeru. Opet Bog je morao razmišljati, morao je zamišljati, stvarati iznutra. I ono što je vidio, to je i izgovorio. I sve je to po vjeri. Sada vidite vezu između naših riječi i vjere, te naše mašte, naše duše. Jer Isus je rekao ovo. Ako pogledaš ovdje u Evanđelju po Luki, 6. poglavlje. Luka, 6. poglavlje, 43. redak kaže dobro drvo ne rađa lošim plodom, niti loše drvo rađa dobrim plodom, jer svako se drvo po svom plodu poznaje. Jer ljudi ne beru smokve s trnja, niti grožđe s kupine. Dobar čovjek iz dobre riznice svoga srca iznosi dobro, a zao čovjek iz zle riznice svoga srca iznosi zlo. Jer usta govore iz obilja srca. U redu. Želim da ovo napišete u chat. Govorimo ono što mislimo. Govorimo ono što mislimo. Sada Isus kaže, iz obilja srca usta govore. I ono što je zanimljivo jest da je riječ srce ovdje na grčkom riječ kardija. I ona doslovno znači intelekt, dušu ili um.
Dakle, kada ovdje govorimo o našoj duši, govorimo o našem srcu. Ne govorimo naravno o našem fizičkom srcu. I također ne govorimo o nama kao duhovnim bićima. Toliko puta čujete ljude kako to govore. Pokušavamo usaditi riječ u svoje srce. Ono što zapravo mislimo po tim jest da pokušavamo obnoviti svoj ne pokušavamo nekako riječ duboko usaditi u mene kao duhovno biće. Ja kao duh, božanski sam povezan, moja duša je ta koja treba obnovu. I zato kaže, iz obilja srca usta govore. Ili možete reći, iz obilja onoga o čemu ste razmišljali, to ćete i govoriti. I zato često koristimo ovaj primjer pomalo na šaljiv način. Znate, kao na primjer dečki, ako puno vremena provode pričajući o autima, to je zato što su još više razmišljali o autima. Ili ako pričaju o pecanju, lovu ili sportu, to je zato što o tome puno razmišljaju. Provode vrijeme gledajući to na internetu, čitajući časopise i slično. O čemu god netko najviše priča, o tome je još više razmišljao. I znate, tu sam kroz godine vidio svoj najveći rast, kad sam se vratio i gledao Isusa. Htio sam vidjeti o čemu on razmišlja. Nije dovoljno samo ga kopirati ili pokušati ga oponašati. Nije riječ o tome da pokušavamo kopirati njegova djela. Ako ćemo činiti ono što je Isus činio, trebamo razmišljati kao što je on razmišljao. Pa kako uopće možeš znati o čemu je Isus razmišljao? Naravno, ne možeš znati svaku njegovu misao, ali možemo pogledati o čemu je najviše govorio i što je najviše spominjao. To znači da je o tome još više razmišljao. I zato, opet napišite to u chat ako već niste, govorimo ono što mislimo. Govorimo ono što mislimo. A Isus je rekao, iz obilja tvoje duše ili iz obilja tvojih maštanja, to je ono što ćeš govoriti. Razlog zašto je ovo važno je zato što je opet tema ispovjedanja, tema snage naših riječi, vrlo, vrlo važna. I o tome se govori već desetljećima. Ali problem je u tome što se, nažalost, za većinu ljudi to pretvorilo u posao, pretvorilo se u rad, pretvorilo se u nešto što jednostavno dodamo na svoj popis obaveza. I kao rezultat toga imamo ljude koji su toliko usredotočeni na to da pokušavaju reći pravu stvar. No, unatoč svemu tome, to zapravo izravno proizlazi iz našeg vlastitog i ustrajnog napora, a ne samo iz same činjenice o tome tko smo mi zapravo. I tu moramo biti vrlo namjerni i svjesni oko toga na što trošimo svoje vrijeme razmišljajući i zamišljajući. Jer ako samo ispravimo svoje misli, i naše riječi će biti ispravne. Zašto? Zato što je Isus rekao, iz obilja srca usta govore. Zato napišite ovo u chat. Ako ispravimo svoje misli, ili možete to ovako reći, ako ispravimo svoje maštanje, ispravit ćemo i svoje riječi. Ako ispravimo svoje maštanje, ispravit ćemo svoje riječi, točno. Ako ispravimo svoje maštanje, ispravit ćemo i svoje riječi. Sada bih želio da ovo pogledate. U samom psalmu u mudrim izrekama, mudre izreke, 4. poglavlje. Mudre izreke, 4. poglavlje i 20. stih. Kaže, sine moj, obrati pažnju na moje riječi. Prigni uho svojim izrekama. Ne daj da se udalje od tvojih očiju, ali pazi, čuvaj ih usred svoga srca. Opet, ovdje se govori o tvojoj duši, tvom umu, tvojim maštanjima. Čuvaj ih usred svoga srca, jer su život onima koji ih nađu i zdravlje cijelom njihovom tijelu. Čuvaj svoje srce sa svom marljivošću, jer iz njega izvire život. Čuvaj ih usred svoga srca. Čuvaj moje riječi. Usred svojih maštanja, ovo se vraća na meditaciju i maštanja. Zato je rekao Jošuji, meditiraj nad mojom riječju dan i noć, kako bi znao što trebaš činiti i uspjećeš u svemu što radiš. Zato je Abrahamu dao da noću meditira gledajući zvijezde, a danju pijesak na morskoj obali. Zašto? Zato što ga pokušava navesti da promijeni svoja maštanja, svoje misli, jer što god ima tvoju maštu, ima i tvoju vjeru. Mi smo ljudi velike vjere. Naša vjera djeluje. Ne pokušavamo dobiti više vjere, samo trebamo obnoviti svoj i ispravno gledati. A ako budemo ispravno gledali i ispravno razmišljali, tada će to rezultirati time da govorimo ispravne stvari. I zato su naše riječi mehaničke.
I tu mnogi od nas griješe jer razmišljamo, pokušavamo biti sigurni da kažemo pravu stvar. Ne želim reći nešto pogrešno, ali znate, nije stvar samo u tome da izgovaramo prave riječi. Nije stvar samo u tome da kažemo pravu stvar. Moramo vjerovati u ono što govorim. Mislim da smo tu najviše pogriješili. Zaboravili smo. Zapravo moram vjerovati u ono što govorim. Godinama smo bili toliko usredotočeni na to da kažemo pravu stvar, a ipak to nije bio odraz onoga tko smo. Što više počnemo meditirati, zamišljati, obnavljati svoj prema tome tko smo u Kristu i počnemo gledati kao On i misliti kao On, tada nećemo pokušavati smisliti što je ispravno reći ili paziti da kažem pravu stvar. Kako se ništa loše ne bi dogodilo. Ne, zapravo moram vjerovati u ono što govorim. Mora postojati vjera u ono što govorim da bi to donijelo plod. Sjetite se, nije bilo dovoljno da je Bog samo nešto rekao. Ne, po vjeri je On izgovorio te stvari. U tome postoji vjera. I vjera proizlazi iz onoga što je meni stvarno. Ako pogledate Marka, Evanđelje po Marku, 11. poglavlje. Dakle, idemo dalje. Marko, sljedeće poglavlje, 11. I tu nalazimo Isusa kako proklinje smokvu u redu. To je zaista zanimljiva priča. Pročitat ću prilično velik dio ovoga. Marko 11. poglavlje 12. stih kaže: sljedećeg dana kad su izašli iz Betanije, Isus je ogladnio i vidjevši izdaleka smokvu s lišćem, otišao je vidjeti hoće li možda naći što na njoj. Kad je došao do nje, nije našao ništa osim lišća, jer još nije bilo vrijeme smokava. Na to joj Isus reče: neka nitko nikada više ne jede ploda s tebe. Sad, što je Isus rekao? Pogledao je smokvu i rekao: neka nikada više ništa ne dođe od tebe. Zatim se okrenuo i otišao, a njegovi učenici su to čuli. Dakle, to nije bilo nešto što je Isus promrmljao tiho. Učenici oko njega su zapravo čuli da je to izgovorio naglas, jasno. Zatim su otišli odande. Isus odlazi u Jeruzalem. Ulaze u hram i tada je Isus izvadio bič i uzeo stvar u svoje ruke. Sada, ako dođete do 20. stiha piše: ujutro, dok su prolazili, vidjeli su smokvu kako se osušila od korijena. A Petar se prisjetio i rekao Isusu: učitelju, pogledaj, smokva koju si prokleo, ona kojoj si govorio, osušila se. A Isus im je odgovorio i rekao: imajte vjeru u Boga. Doslovni grčki kaže: imajte Božju vjeru. Jer zaista kažem vam, tko god kaže ovoj gori, digni se i baci se u more, i ne posumnja u svom srcu, nego vjeruje da će se dogoditi ono što kaže. Imat će što god kaže. Ovo je vrlo poznat stih u svijetu vjere. I iz ovog stiha imamo mnogo pouka o našim riječima i o važnosti naših riječi. Ali morate zapamtiti, nije dopustite da vam to ovako kažem i želim da to napišete u chat u redu. Ne dobivate ono što kažete. Dobivate ono u što vjerujete, a što izgovarate. I to je ogromna razlika. Nije samo stvar u tome da to izgovorite. Radi se o tome da vjerujete u ono što govorite. Isus je rekao: budi uklonjena i bačena u more. I tko god ne sumnja u svom srcu, nego podcrtajte ovo, vjeruje da će se ono što kaže dogoditi. To je ključ. To je ključna rečenica upravo ovdje. Vjeruje da će se ono što kaže dogoditi. Dakle, opet napišite ovo u chat. Nije stvar u tome što govorite. Radi se o tome da vjerujete u ono što govorite. Samo zato što ste to rekli ne znači da će se dogoditi. Morate vjerovati u ono što govorite. Morate vjerovati u ono što govorite. I zato ovdje zaista moramo paziti na ovo. Jer većinu svog života sam bio okružen ljudima koji su toliko usredotočeni na to da pokušaju reći pravu stvar. Jer ne želim ovo reći, možda bi to bila loša ispovijest ili nešto slično. Naše riječi su važne. Naše riječi su moćne, ali ja u to moram vjerovati. Sada ovo zapravo nije u fokusu onoga o čemu večeras govorim, ali znate, što se tiče naše ispovijesti, trebamo ispovijedati riječ.
Trebamo svakodnevno izgovarati riječ, posebno ako prolazite kroz određenu situaciju, loše okolnosti. Morate vidjeti da se neke stvari promijene, trebate ispovijedati riječ, ali postoji velika razlika. Postoji jasna granica između toga da ispovijedam riječ kako bih obnovio svoj i ispovijedanja riječi kako bih nešto natjerao da se dogodi. Jer Isus ovdje u Marku 11. poglavlju, kada je govorio o toj smokvi, rekao je to samo jednom. Nije sjedio tamo i gledao stablo govoreći proklinjem te. Kažem ti sada, nikada više nećeš donijeti ploda. A onda ju je opet pogledao i rekao, kažem ti, nikada više nećeš. I onda dok je odlazio, rekao je, nikada više neće doći plod s tog stabla. Nikada više neće doći plod s tog stabla. Nikada više neće doći plod s tog stabla. Ne, Isus je to rekao samo jednom. Zašto? Zato što je zaista vjerovao u to. Opet nema ništa loše u ispovjedanju riječi. Ja to često radim, barem s ciljem da obnovim svoj ali postoji velika razlika između toga da ispovijedam riječ kako bih promijenio način na koji razmišljam i toga da izjavljujem riječ nad nekom situacijom. Kad je Bog stvarao svemir, nije to govorio više puta. Rekao je to samo jednom, zar ne? I tu je zaista važno kada gledate Isusov život. Ako pogledate ovdje u Luki, vratite se na Luku. Luka, 6. poglavlje. Vidimo sve te stvari koje se događaju dok Isus iscijeljuje ljude, a onda u Luki poglavlju i tu smo to vidjeli. Znate, iz obilja srca usta govore i onda Luka, 7. poglavlje. U Luki 7. poglavlje vidite kako se počinju događati sva ta čudesna čuda s Isusom. I ima nekoliko tih situacija gdje vidite da Isus dotiče ljude i oni bivaju iscijeljeni, ali također vidite i situacije gdje Isus govori i oni bivaju iscijeljeni. A onda kada dođete do Luke, 8. poglavlje, tu nalazimo Isusa kako hoda po vodi i kako preuzima vlast nad vjetrom i valovima. I Isus ovdje kaže ovo u Luki, 8. poglavlje. I u 24. stihu oni su na vodi, a vjetar i valovi postaju zaista veliki. Događa se velika oluja. I onda piše, upravo ovdje u 24. stihu, došli su Isusu, probudili ga i rekli, učitelju, pogibamo. A Isus je ustao i što je učinio? Prekorio je vjetar i bijes vode i sve se smirilo. A onda je Isus rekao, gdje je vaša vjera? Mislim, postoji toliko smjerova u kojima bismo mogli ići s ovim, ali večeras sam zaista htio usmjeriti pažnju na ovaj dio, na odnos između naše mašte, odnos između naših riječi i stvarnog vjerovanja u ono što izgovaramo. I zato ovdje moramo provoditi vrijeme meditirajući nad riječju, meditirajući o tim istinama, kako bismo kad se nađemo u nekoj situaciji ne pokušavali samo paziti što govorimo. Ovo bi mogao biti dobar mali znak za tebe i za mene. Ovo bi bio dobar znak za sve nas. Ako pokušavam paziti da kažem pravu stvar, onda je to vjerojatno dobar znak za nas. Da moj nije obnovljen u tom određenom području. I razlog je ovaj. Iz obilja moga srca, obilja mojih maštanja, moje duše, ja ću govoriti. Ako je moj obnovljen u određenom području, neću pokušavati razmišljati što je ispravno reći. Zašto? Zato što ako je moj obnovljen u određenom području, automatski ću govoriti ono što Božja riječ kaže. Govorit ću ono što vidim. Znate, to je otprilike ovako kada nekoga pustite da dovoljno dugo priča. Bio sam u takvim situacijama, bio sam pastor 15 godina i bavio se ljudima s ove strane službe. A ljudi koji su dovoljno dugo oko nas znaju što treba reći, čak i ako u to ne vjeruju. I pričaju vam o svojoj situaciji i govore vam, vjerujem u riječ. Znam da sam po Isusovim ranama iscijeljen. Znam da je Bog moj onaj koji me uzdržava. Znate, moj izbavitelj. Znate, On je moje blagostanje i On je moj opskrbitelj. Oni isprva govore sve te stvari, ali onda ih natjerate da sjednu i pustite ih da dovoljno dugo pričaju. I na kraju ono u što zaista vjeruju izaći će na vidjelo. Ono u što vjeruju ispliva na površinu.
Tada otkrivate tko su zapravo. Pustite ih da govore i saznat ćete gdje su. I zato vas želim ohrabriti u ovome. Da, trebali bismo ispovijedati riječ, trebali bismo izgovarati riječ. Ako moj nije obnovljen na tom području, da, trebam govoriti riječ. To mogu činiti kako bih obnovio svoj Ali kada dođe do određene situacije, trebamo biti na toj točki da zaista vjerujemo u ono što govorimo. Prvo, ne moram pokušavati smisliti što trebam reći, jer opet to nam je znak. Ako moram razmišljati što je ispravno reći, moj nije obnovljen na tom području. Ali drugo, želim biti na mjestu gdje su moje riječi toliko istinite i toliko vjerujem da je ono što govorim istina. Jer, sjetite se, opet, ako to niste napisali u chat, napišite sada. Nije stvar u tome što govorim. Stvar je u tome da vjerujem u ono što govorim. Nije stvar u tome što govorim. Stvar je u tome da vjerujem u ono što govorim. Ali trebam biti na mjestu gdje ono što govorim za mene ima toliku vrijednost. Moćno je u meni i takav je izričaj onoga tko sam da u to vjerujem. I postoji takva snaga u mom uvjerenju da kad to izgovorim, ja sam vrlo sam siguran u rezultat toga. Ispričat ću vam priču i onda ćemo završiti. Dakle, već sam prije ispričao ovu priču. Prošlo je neko vrijeme, ali prije nekoliko godina, dok sam živio u Oklahomi, zapravo sam bio u Africi. Znate, kad sam pričao te priče o tome kako sam proveo tjedan dana s vraćevima i bivšim vraćevima i razgovarao sam s njima i vratio sam se s tog putovanja i bio sam toliko preplavljen dojmom zbog jednog čovjeka s kojim sam se sprijateljio. On je sada pastor i zaista nevjerojatan čovjek. Bio sam preplavljen razgovorom koji sam vodio i istinom koju je izgovorio, samo gledajući njegovu vjeru u njihovim riječima i njihovim autoritetom u duhovnoj sferi. I otprilike 1 milju od naše kuće otvorila se farma marihuane, i to velika farma marihuane. I mrzio sam to jer kad bi prolazio autom, miris je bio neizdrživ, ali oni su to izgradili tik izvan granice grada. Bilo je u okrugu, tako da grad nije mogao ništa učiniti po tom pitanju. I zapravo je bilo točno preko puta gradskog parka i opet 1 milju od moje kuće. A to je bila kuća na kojoj smo radili. Renovirali smo je i bio sam stvarno uzrujan jer sam znao da će to drastično utjecati na vrijednost nekretnine. A osim toga, jednostavno nisam htio prolaziti tuda autom. Naš miris marihuane kad izađeš van bio je užasan. I tako sam nekoliko dana prolazio autom pored toga. I stvarno sam se počeo ljutiti jer su zapravo bili u procesu izgradnje toga, postavljali su ograde i gradili sve te objekte i ja sam bio sve više i više uzrujan. I jednog dana sam prošao autom, gledao sam to i zaustavio se. I odmah su mi se vratile misli o našim riječima i o onome što je rekao taj bivši vrač, sadašnji pastor, naš razgovor. Sve mi se to vratilo. Spustio sam prozor, ispružio prst i pokazao na tu plantažu marihuane. I rekao sam ovo. Sad mi je smiješno kad se toga sjetim, ali tada nisam ni razmišljao previše o tome jer sam već neko vrijeme razmišljao o tim stvarima. Spustio sam prozor i ispružio ruku. Pokazao sam na tu plantažu marihuane i rekao, zapovijedam ti da se osušiš i umreš u Isusovo ime. Zatvorio sam prozor i odvezao se. Nekoliko dana kasnije otišao sam na put. Bio je to službeni put. Nisam bio nekoliko dana, vraćam se i vozim se s aerodroma, vozim se kući. Prolazim pored one plantaže marihuane na putu prema kući. I na ogradi stoji znak na kojem piše na prodaju. Kad sam to vidio, malo sam se iznenadio. Pogledam okolo, ima nekoliko natpisa na prodaju od agencije za nekretnine i tako sam se odvezao kući. I onda nekoliko dana kasnije ponovno sam prolazio tuda, ovaj put prema aerodromu. Primijetio sam da se ograda oko posjeda ruši, imali su te velike metalne ploče i sve se to rušilo. Primijetio sam da trava počinje rasti sve više. Vratio sam se s tog drugog puta. Sve ograde su bile srušene, objekti su bili srušeni, trava je narasla. Saznao sam da je cijela stvar zatvorena, prodano je. Bio sam potpuno zapanjen jer je to bilo otvoreno vjerojatno oko 7 ili 8 mjeseci. To je bila jedna od većih farmi marihuane tamo, a u Oklahomi je to bilo legalno. Bio sam toliko uzrujan zbog toga, ali doslovno unutar tjedan dana
Nakon što sam razgovarao s tom farmom i zapovjedio joj da se osuši i umre, unutar tjedan dana ta stvar je bila na prodaju i prodana. I onda je prodana i potpuno nestala. I bio sam samo sam razmišljao o tome i gledao to potpuno zadivljen. Pomislio sam, čovječe, naše riječi imaju moć, tu postoji autoritet. Ali, opet, to nije bilo nešto o čemu sam razmišljao. To nije bilo ništa što je bilo unaprijed smišljeno. Jednostavno, tog jednog dana razmišljao sam o tim stvarima, razmišljao sam o tome u vezi svog razgovora s tim tipom i bio sam zadivljen onim što su postigli svojim riječima. To mi je stvarno bilo u mašti. Meditirao sam o tim stvarima. Jednostavno, tog jednog dana prolazio sam autom i osjetio poticaj da stanem. Rekao sam to i nastavio dalje. Nisam više razmišljao o tome. I unutar tjedan dana ta stvar je zatvorena, prodana i nestala. Zato odvoji malo vremena i razmisli o tome o čemu razmišljaš. I umjesto da budemo toliko usmjereni na to da kažemo pravu stvar, budimo usmjereni na to da mislimo pravu stvar. Jer opet, ako ispravno postavimo svoj način razmišljanja, ako ispravno usmjerimo svoju maštu, automatski ćemo ispravno govoriti. Razmisli o tome, ali možeš to napisati, ako napiši to u chat, to je dobra stvar za napisati. Ako ispravno usmjerimo svoju maštu, ispravno ćemo govoriti. Ako ispravno usmjerimo svoju maštu, ispravno ćemo govoriti. Hvala Bogu. Dakle, hej, hvala vam puno što ste nam se večeras pridružili. Ako ste partner, hvala vam puno što ste naš partner. Ako nam još niste poslali svoju partnersku fotografiju, uzmite svoj mobitel, napravite mali selfie i pošaljite nam ga e-mailom. U naslov e-maila stavite partnerska slika. Želimo dobiti vašu sliku i staviti je na naš partnerski zid. I ako ste naš partner, svakako pristupite partnerskoj platformi. Imamo sjajne stvari tamo za vas. Ovaj mjesec dolazi novi sadržaj. Ako niste partner, a želite postati partner, vrlo jednostavno možete otići na chatgonzalez.com partner. I samo kao podsjetnik, s bilo kojim iznosom, bilo da se radi o peni ili bilo kojem drugom iznosu, $1000, $100, $10, $1, bilo kojim iznosom postajete partner. Nije stvar u iznosu. I to može biti samo jednom, ali želimo da odete tamo. I ako želite biti naš partner, dobit ćete pristup našoj partnerskoj platformi. Hitting Academy besplatno, svi e-knjige, sve te stvari su tamo za vas besplatno. I hej, ako želite doći na neki od naših nadolazećih sastanaka, bilo bi nam zaista drago vidjeti vas tamo. Možete otići na web stranicu i pogledati raspored. Svi naši nadolazeći sastanci za ostatak godine su tamo. I slobodno zabilježite u svoj kalendar, stavite u svoj telefon za Advanced Charlotte. To će biti 30. 1. listopada i 1. studenog. To je petak i subota. U Charlotteu, Sjeverna Karolina. Bit ću tamo ja i Todd White i bit će to sjajno vrijeme, snažno vrijeme i jedva čekamo vidjeti vas tamo. Neka vas Bog blagoslovi. Želimo vam lijep dan. Zapamtite, u Kristu uvijek pobjeđujemo i vidimo se ponovno ovdje na još jednoj sesiji Healing Talks. Doviđenja.